Prije 1130 godina prvi put je Livno spomenuto u jednom povijesnom pisanom dokumentu povelji kneza Mutimira od 28. rujna 892. godine. Proslava je počela nekoliko dana prije prigodnim manifestacijama, da bi danas obilježavanje Dana grada počelo budnicom gradske limene glazbe Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Dinara ulicama grada. Nakon toga služena je sveta misa u župnoj crkvi svih svetih, a središnja svečanost obilježavanja bila je svečana sjednica. Nakon sjednice položeni su vijenci i upaljene svijeće na spomeniku poginulim za slobodu hrvatskog naroda. U samoj sjednici smo prezentirali ono što je napravljeno i što planiramo raditi. Treba biti ustrajan, strpljiv, raditi na novim projektima koji su doista od interesa grada Livna, kako bi stvorili bolje preduvjete, osobito za mlade obitelji, naše školarce, našu djecu, da ipak odluče ostati ovdje, da nađu adekvatan posao u svojoj struci. Znači, usmjereni smo prema mladim ljudima, obrazovanim ljudima, da otvorimo prostor doista svakom Livnjaku, svakom dobronamjernom čovjeku. Dodijeljene su i zahvalnice grada Livna. Različite udruge kao i pojedinci dobili su priznanje i zahvalnicu za svoj doprinos lokalnoj zajednici. Samo jedan znak da se dobro radilo, ali također je i to obaveza da i u buduće se nastoji pomagati ovom gradu, ovom kraju, u svim njegovim projektima, to jest lobiranjem u Republici Hrvatskoj kao konzul naravno Republike Hrvatske, lobirajući u Hrvatskoj, u ministarstvima i u drugim institucijama državnim, kako bi ovaj grad i ovaj kraj, Herceg-Bosanska županija i cijela BiH zaista mogla napredovati. Pored predstavnika izvršne i zakonodavne vlasti s općinskih, gradske i županijske razine, današnjoj svečanosti nazočili su i predstavnici viših razina vlasti, kako iz susjedne Republike Hrvatske, tako i iz Bosne i Hercegovine. Livno ima na svaki način sve obrise grada, u kulturnom, infrastrukturnom, povijesnom i tako dalje, i svakom drugom športskom smislu, po čemu smo mnogo poznati, to su veleposlanici našega grada i našega kraja i našega naroda. Želim čestitati gradonačelniku koji unatoč svim izazovima i vremenom i svim raznoraznim, da kažem, i podmetanjima nastoji realizirati projekte od interesa za sve stanovnike grada Livna. Livno je grad koji se gradio stoljećima, da će se graditi i u budućnosti možda najbolje svjedoče riječi livenjskog gradonačelnika, da je danas dan od riječi i proslave, a svi ostali dani u godini trebaju biti od djela za Livno i njegove stanovnike.